Evo prije svega da pozdravim predsjednika glavnog odbora, naravno članove radnog predsjedništva. Danas je, evo, 21. sjednica glavnog odbora, poštovane dame i gospodo. I vrijeme je malo i prisjetiti se događanja i vezano za stranku, prošlih događanja, aktualne političke situacije, sve ono što imamo danas, što nas čeka u budućnosti. Vi ste svi svjedoci izuzetno teških i složenih uvjeta u kojima se odvijao sveukupni rad i djelovanje naše stranke. Zbog principijelnih stajališta i zastupanja interesa Slavonije i Baranje, Zapadnog Srijema i upornog odbijanja vladajućeg HDZ-a da u državnom proračunu osigura novce za strateške projekte i investicije, saborski zastupnici Glavaš, Drmić i ja osobno u rano proljeće 2005. godine javno su progovorili o nedopustivom ponašanju Sanaderove vlade koja proračunske novce usmjerava ka privatnim i stranačkim interesima, potpuno zanemarujući ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske. Sanader i njegovi ministri bili su gluhi na naša argumentirana upozorenja da Hrvatska ne ide u dobrom smjeru, da se novci od kreditnih zaduženja troše nekontrolirano i neracionalno i da će takva politika dovesti do velikih problema u gospodarstvu, a onda i u sveukupnom hrvatskom društvu. Već tada je bilo potpuno jasno da je Sanaderova politika generator korupcije i da je upravo on ne samo odgovoran, već i direktni sudionik sumnjivih poslova i korupcijskih afera. Hrvatski nacionalni interesi bili su mu potpuno sporedni. Poslušno i slijepo provodio je naloge i pristajao na sve zahtjeve i ucjene Europske unije. Od gorljivog zaštitnika Domovinskog rata i nepravedno optuženih generala na Splitskoj rivi, preko noći se pretvorio u europskog poltrona koji pokorno klima glavom na svaki mig i zahtjev koji dolaze iz Brisela i Haaga. Autor akcijskog plana za uhićenje Gotovine šutio je kada je Haag Oluju uporno nazivao zločinačkim poduhvatom, šutio je Sanader i HDZ kada su optuživali cjelokupni državni vrh na čelu sa predsjednikom Tuđmanom za ratni zločin, a čelništvo njegovog detuđmaniziranog HDZ-a slijepo ga je i bespogovorno slijedilo. Današnja premijerka godinama je klimala glavom iza svog dragog Ive, odobravajući sve njegove postupke i sama sudjelujući u njima. Šeks je svoje umne sposobnosti pokušao koncentrirati na lociranje, identificiranje, uhićenje i transferiranje generala Gotovine, a Barba Luka je koristio svaku prigodu kako bi dokazao svoju odanost nedodirljivom i nepogrešivom šefu. Početkom 2005. godine nitko, ama baš nitko drugi u Hrvatskoj nije se osudio otvoreno progovoriti o sjemenu zla koje sije HDZ i njegov tadašnji predsjednik. Bili smo jedini koji smo se usudili javno suprotstaviti Sanaderovoj strahovladi i uskom krugu HDZ-ove političke elite koja svoje dužnosničke položaje zloporabi za privatne i stranačke interese. Sanaderu i njegovim odabranicima nije se svidjelo što smo već tada argumentirano progovorili o siromaštvu 5 slavonskih županija i nepravednoj raspodjeli državnog novca sa jasnim zahtjevima da se Slavonsko-baranjskoj regiji, ali i svim ostalim zapostavljenim krajevima moraju osigurati novci za prijeko potrebne projekte i investicije koji će osigurati razvoj i gospodarsku stabilnost cijele Hrvatske. Nisu mu se svidjeli ni 70-ak amandmana na rebalans državnog proračuna kojima smo zahtijevali strateške projekte i investicije. Za Sanaderov HDZ preko noći smo postali neprijatelji Hrvatske, autonomaši i rušitelji ustavno-pravnog poretka, šikanirali nas se na svakom mjestu i u svakoj prigodi, a simpatizeri i članovi HDSSB-a ostajali su bez svojih radnih mjesta. Unatoč silnim pritiscima, represiji i medijskom linču, Sanader i njegov HDZ nisu mogli sakriti istinu
i nisu zastrašili narod u Slavoniji i Baranji. U svibnju 2005. godine pobijedili smo na izborima za Osječko-baranjsku županiju i grad Osijek. Time su naši Slavonci i Baranjci na najbolji način odgovorili što misle o HDZ-u i Sanaderovoj politici. Zaslijepljen svojom narcisoidnošću, osjećaju nedodirljivosti i moći, uslijedila je politička odmazda. I tada je na Trgu žrtava fašizma donesen Sanaderov plan uništenja HDSSB-a. Pokrenuo je politički proces protiv Glavaša, optužio ga za ratni zločin i ustoličio svog pouzdanika za načelnika policijske uprave Osječko-baranjske. Ovaj je imao jasan politički nalog od Sanadera. Glavaš mora biti kriv, presuđen i maknut sa političke scene. Mislio je Sanader da će micanjem Glavaša uništiti HDSSB. Daljnji tijek događaja na hrvatskoj javnosti je poznat. Faber je na djelu pokazao jednu lepezu metoda i načina policijskog rada u službi aktualne politike. Montirani politički proces završio je smiješnom i kompromisnom političkom, nažalost pravomoćnom, presudom Vrhovnog suda. Da, točno je, niti ja osobno, niti HDSSB ne priznaje ovakvu nakaradnu presudu. Na isti način na koji nisam mogao prihvatiti hašku presudu generalu Blaškiću. Na isti način kao što ne prihvaćamo nepravedne optužbe iz politiziranog haškog tužiteljstva da su glavni zapovjednici Oluje odgovorni za ratne zločine. Presuditi Gotovini za ratni zločin jednak bi bio presudi Domovinskom ratu i cijeloj Hrvatskoj. Budite sigurni da takve i slične osuđujuće političke presude HDSSB neće ni ubuduće prihvatiti niti priznati, ma koliko zbog toga trpjeli uvrede i prozivali nas kao stranku opasnih namjera. Sanaderovi sljedbenici i do prije godinu dana njegovi idolopoklonici i dalje su u vrhu državne vlasti. Oni isti koji su 6 godina bespogovorno slušali, odobravali i sudjelovali u svakom potezu svoga Ive i koji su Hrvatsku osiromašili za milijune eura. Kakva je to vlast? Čije su do jučerašnje perjanice po uskocima, po sudovima i po zatvorima? Bivši ministar obrane i policije na sudu, bivši potpredsjednik HDZ-a i HDZ-ove vlade pred sudom, HDZ-ov šef carine i bivši glavni rizničar u korupcijskim aferama. Dok odbjegli bivši premijer na sigurnoj udaljenosti u Americi očekuje pokretanje istrage u više korupcijskih afera od strane svog dojučerašnjeg prijatelja i intimusa Mladena Bajića. U koga sljedećeg će premijerka i HDZ-ove sive eminencije uprijeti prstom u pokušaju spašavanja svoje stranke i sebe